Mi imamo svoj program, svoj plan, evo kojeg ćemo početi ostvarivati i vjerujem da ćemo i u ovom prvenstvu, i u ovom drugom dijelu prvenstva i u sljedećoj godini imati ekipu snažnu koja će se boriti u vrhu hrvatskog nogometa, koja će se boriti za izlazak u Europu i da ćemo i dalje tako nastaviti raditi. Hvala puno sportskom direktoru. Evo, kratko će se obratiti Filip Bratavić. Filipe, par riječi s svoje strane o početku priprema. Dobar dan. Prije svega želim svima sve najbolje u novoj godini. Također poželio bih svu sreću svim svojim bivšim suigračima koji su otišli iz kluba da ostvare sve ono što su ovdje ostvarili, možda i nešto više. A što se nas tiče, evo, krenuli smo danas s prvim danom priprema. Popodne ćemo opet nastaviti. Eto, dolazimo nakon praznika, sigurno da imamo jedan određen period gdje se moramo još dodatno pripremiti, gdje će biti sigurno i vremena da i novi igrači koji dođu, da ovi mlađi koji će se priključiti se uigraju, da počnemo stvarati možda malo drugačiju momčad. Međutim, ja prvi vjerujem da će to biti opet dobro, da će Rijeka biti jaka i samo je bitno da odradimo što je bolje moguće ove pripreme i da svaki od nas bude maksimalno fokusiran od prvog dana. Hvala puno Filipu, evo ga, da najavim i našeg povratnika, poželiti dobrodošlicu kući našem Filipu Dangubiću, evo par još tvoje strane. Hvala, dobar dan. Pridružio bih se čestitkama, sve najbolje u novoj godini svima ovdje. Ništa, vratio sam se, drago mi je, jako sam sretan, ovo je ipak bila moja najveća motivacija dok sam bio na posudbama, vratiti se jednog dana ovdje, biti dio ove priče, ovog kluba, jer sam tu i odrastao i jako sam sretan na prilici, na meni da se trudim, da radim maksimalno i nadam se da ću pomoći i pridodati ovoga budućim uspjesima Rijeke u ovoj i sljedećim sezonama. Hvala puno, evo sad možete s pitanjima. Za sportskog direktora, naravno, najzanimljiviji period. Možda to Geleza pišu njemački mediji da je to riješeno, da je riječ o posudbi, ako možete to malo objasniti. Da, Eles je riješeno, on je prošao pregled i vjerojatno će biti to gotovo ovih dana, danas ili sutra. Ali, ako se nešto ne iskrsne normalno. Ali riječ je o posudbi? To je stvar tehnike izvedbe tog ugovora na njihovu molbu. Dobro, znači cifre i naše financije su iste, jedino što tehnika izvedbe je kao posudba, a ne kao prodaja. Spominje se i taj odlazak Maleša koji je isto ovako zvučan budući da je riječ o kapetanu. Da, Maleš je igrač koji je najduži u našem klubu, koji je vrlo zaslužan za sve ove naše izvrsne rezultate u zadnje vrijeme. Već godinu, dve postoji mogućnost da on ode u inozemstvo. On ima dogovor s nama kad dođe ponuda koja će odgovarati nama i njemu da može ići. Ako dođe ta ponuda, sigurno da ćemo ga pustiti. Znači još je nema. Ponuda postoji, vidjet ćemo dalje dovoljno da li smo mi zadovoljni s njom. A ima nešto oko dolazaka osim Čolaka koji je tu? Recimo da dva transfera su pri kraju. Te transfer nisu konačno definirana, očekuju se samo liječnički pregledi, to su Čolak i Capan. Radimo na još nekim transferima i dolascima, ali nije vrijeme da još to kažemo dok ne finaliziramo. Dobro, znači Čolak i Capan bi mogli već sutra biti na treningu ili danas? Pa ja vjerujem da će sutra biti liječnički pregled, a onda će početi sa treninzima. A riječ o transferima, nisu u posudbe neke posrijedi? Čolak je na posudbu, Capan je transfer. Postoji skupina igrača, Matej, Gomelt, Jelić i Davidson, koji, ajmo reći, nisu zadovoljili, neki od njih su na odlasku. Kako tu stvari stoje? Trenutno se radi na tome, ja mislim da je vrlo blizu prelazak Mateja u jedan klub, na vrijeme ćete biti upoznati, a Davidson, Jelić i Gomelt, oni su dio ekipe, oni će početi sa pripremama, a onda vidjet ćemo kako će stvari u budućnosti se razvijati. Je li Malešovom prodajom, odnosno Elezovom izvjesnom, gotova sezona prodaje, barem što se tog dijela tiče, ili još postoji mogućnost da se do kraja praznog roka neko proda? Pa recimo, ako ćemo biti
racionalni, recimo, razum, čini se da, da bi to trebalo biti pri kraju. Ali recimo da prelazni rok počinje 18.1. i završava polovicom drugog mjeseca i ne znamo šta se još može desiti u tom periodu. Recimo, mi bi bili zadovoljni da to tako sad ostane. Ukoliko dođu, a doće vjerojatno Čolak i Capan, što još, što vam treba nužno da biste zatvorili taj kadar? Desni bek ili tako? Ne znam, da li špici još jedan? Da, mi imamo plan kako ekipu popuniti, stvoriti je jaku. Ta mjesta koja ste vi spomenuli su isto ta koja gledamo. Da. Spominje se Skovali iz Pule, za zadnja informacija, je li očistio papire? Da, li... da, on je isto jedan od igrača s kojima smo u kontaktu za mjesto stopera. Još nije konačna odluka, ali evo ovih dana ćemo odlučiti. Ja vjerujem da će se taj igrač s kojim dogovorimo priključiti brzo pripremama. Kuluarski se i Čavar spominje, vezni igrač iz Zrinskog. To je vrlo zanimljiv igrač iz Zrinskog, koji spada u kategoriju mlađih i perspektivnih, koji bi mogli imati veliku budućnost. I u kontaktima smo i sa tim igračem, da. Nije ih finalizirano još. Recite mi, kad podvučete crtu pod ove transfere, ste zadovoljni, mislite da ste izvukli maksimum u ovom trenutku u financijskom smislu od ovih svojih najboljih koji su objektivno? Pošto svi znamo način na koji mi funkcioniramo, ja mislim da je ovo bilo sada takav prelazni rok. Ja mislim da možemo biti zadovoljni sa tim transferima kojima smo ostvarili i da smo napravili ono što smo i ciljali. Stvar sad dolazi ta druga, kako da ostanemo snažni i jaka Rijeka kao što je bila. Već sada i bez igrača koji su došli, ako stavimo na papir naše sve igrače koje imamo, već sad imamo jaku ekipu. Mislite da ćete moći kvalitetom nadomjestiti u skorašnje vrijeme ove koji su otišli? Pa ja ne mislim sad nikoga nadomjestiti, ja mislimo stvoriti dobru ekipu. Po svemu ono kako slažemo ekipu, ekipa će biti dobra i snažna. Što bi to značilo u kontekstu ciljeva koji su proklamirani na početku sezone? Ciljevi su stalno nama isti, tako će uvijek biti. Znači, mi stvarno želimo se boriti za prva mjesta u HNL-u, za igranje u Europi, što nam ta mjesta i donose. Imamo i finale, polufinale kupa, gdje isto planiramo da bi mogli ići do kraja. Znači, naši ciljevi se ni malo ne mijenjaju. Još bih vas samo pitao oko stožera, neke promjene će doživjeti? Da, u skladu s tim da gledamo za napredak rada koji naš stručni stožer stalno želi, želimo raditi bolje i bolje, tako da pokušavamo napraviti neke promjene uvijek i u stručnom štabu. Ovaj put u stručnom štabu zahvalili smo se treneru Ugo Maranci. On više neće biti naš kondicioni trener. Priključili smo ekipi našeg trenera Arisa Naglića. Već je bilo u novinama, vidio sam informacija. Tim menadžer će biti Alen Riveti i analitičar i scout Rade Ljepojević. Prema slovenskim izvorima razgovarali ste i sa trenerom Žala Rožmanom koji je trebao navodno doći. Da, kako je naš cilj da stalno unapređujemo rad na terenu, tako imamo kontakte sa trenerima i u Hrvatskoj i u Sloveniji koji bi mogli donesti više kvalitete u naš rad, što nam je stalni cilj. Tako da imamo kontakte sa trenerima koji bi možda u budućnosti ili mogli doći do našeg stručnog stožera. Ove zime ta opcija nije očito aktualna onda? Ne, mislim da nije sad baš bilo vrijeme da sve to napravimo. Ostali smo sa stručnim stožerom kakav je bio. Mi smo vrlo zadovoljni sa načinom na koji su oni radili sve ove godine, tako da nije bilo s te strane razloga mijenjati. Ako vidimo da imamo neke, kad u dogovoru sa šefom stručnog štaba budemo poželjeli još napredovati u kvaliteti rada, onda ćemo pokušati napraviti promjene. Filipe, kakva su neka tvoja viđenja? Dosta je tvojih suigrača iz ove prošlosezonske ekipe otišlo. Za tebe se spominje nekako da je taj ostanak u ovom trenutku možda najizgledniji.
Pa dobro, što se tiče odlazaka, sigurno je to politika kluba i to oni najbolje znaju što i kako treba. Sigurno puno igrača otišlo, to su jako bitni igrači, međutim ne možemo mi sad pričati više o njima kad ih nema. Moramo se fokusirati na ono što imamo, na ono što će doći i sigurno na igrače kao što je Filip koji su se nekim okolnim putem dokazali da bi došli tu i da bi sad sigurno bili konkurentni. I sigurno da takvi igrači će davati svoj maksimum i da će donijeti nekakvu novu potrebnu energiju koja će sigurno biti bitna. Što se mene tiče, ja sam došao na pripreme, ja sam igrač Rijeke, ja sam maksimalno fokusiran samo na to. Došao sam opet maksimalno dati sve od sebe, ja sam pun volje i jedva čekam da krenu utakmice, pošto niko od nas baš ni ne voli ovaj dio priprema, tako da, ali opet kažem, da ću sve od sebe, motivacija mi ne nedostaje i sigurno da ću i pomoći svim ostalima koji dođu i ovim mlađima da budemo što bolji. Danga, ti si u omladinskom pogonu osvojio svašta, i juniorsko prvenstvo i titula najboljeg strijelaca i ne znam, Kvarnersku rivijeru, bilo bi lijepo sad neke od tih stvari ponoviti kao prvotimac. Pa sigurno da, mislim da je ovo vrhunac neki tog puta, znači svog tog razvoja kroz omladinsku školu. Sve te ostale faze sam prošao, sad sam došao do tog kraja i sad je naravno cilj pokazati se i ovdje. Dokazati se, mislim da sam sazrio ove 2,5 godine, što sam bio po posudama, dosta sam igrao i mislim da s punim pravom se mogu nadati da ću se izboriti za svoje mjesto. Uh-huh. Debitirao već jesi, ali trebao sad malo to nadograditi golovima. Da, naravno da je najveća želja zapravo zabiti gol za prvu ekipu Rijeke. To je, ne znam, dječački san nekako i zbog toga i zapravo sam i počeo igrati nogomet, tako da to je najveća želja.